se od SNSD-a napravila stranka koja je trebala biti apsolutna oporba nacionalnim strankama među u Republici Srpskoj. Tada je Dodik, ako se sjete, vratite se u 99. godini, tada je gospodin Dodik bio premijer Republike Srpske, kao opozicijski premijer. Tada je on bio zagovornik politike koja je trebala skloniti sa vlasti i uspio. Kroz neko vrijeme, od već 2004. uspjeli. Da, neobična matematika. To je tako. To je tako kad međunarodna zajednica kreira politiku. Jel? A pogledajte danas, gospodin Dodik i SNSD su tema. Sad se oni ruše. I to, pazite, ruše se koalicijom u kojoj su radikali, SDS i PDP. Ja, pokušajte mi na neki način povezati srpske radikale, SDS i PDP i da to čini jednu koaliciju kojom treba srušiti gospodina Dodika, odnosno SNSD. Kažu da je policija samo interes vječan, jel? Tako je. Na sličan način se oni žele bojati nešto u HDZ-u. Znači, nije meta Dragan Čović, da se mi razumijemo, niti je HDZ. Problem je što je HDZ toliko dominantan još uvijek u svom narodu. Da to nije HDZ, da je to neka druga stranka, rušilo bi nju i predvodnika te stranke. Tako na taj način mi moramo doživjeti realnost politike. Doktore Čović, u dvije glavne županije u kojima Hrvati žive u Bosni i Hercegovini, Hercegovačkoj, Neretvanskoj, Zapadno Hercegovačkoj, HDZ nije na vlasti posljednje 4 godine. Da, nije na vlasti. Evo, ispalo je sada dobro da nismo na vlasti. Jer ako ništa drugo, testirali smo i svi građani u Hercegovini su mogli testirati što znači da kad je HDZ na vlasti, što znači kad je neka neprincipijalna koalicija. Mi smo bili stranka sa najviše broja glasova i u Hercegovačkoj županiji, osobito u Zapadnoj Hercegovačkoj županiji. Kad su u pitanju Hrvati. Pojedinačno. Da, kao stranka daleko najviše glasova. Međutim, HSP, 90-ka i Lijanović su zajedno napravili koaliciju. Aj, molim, recite mi šta ima zajedničko ta koalicija? Osim podjele para iz resora, transfera koji se pravili, što sad rade i revizija i koje kakve institucije istražuju i tako sad dalje. Sad bi oponenti kazali što ima zajedničko HDZ sa SDS-om i SDA-om nekada. A pazite, ja govorim u svom narodu. Da. To je drugo. Mi moramo uvijek računati s tim. U ovoj Bosni i Hercegovini vi ne možete biti u vlasti bez Bošnjaka i bez Srba. Što znači mi ćemo uvijek biti prinuđeni kao što smo i danas da s nekim surađujemo. Pa logično je da se surađiva sa nekim koji je dobio glasove. Ja govorim sada o hrvatskim glasovima. Doktore Čoviću, da je koalicijski kapacitet, makar kad je hrvatski narod u pitanju, HDZ-a razmjerno mali. Ako ostvarimo ovo što sam ja siguran danas da ćemo ostvariti, to je 130.000 glasova, tada nema mogućnost da neko napravi vlast bez vas. To znači automatizmom. To znači automatizmo, pa evo mi smo te postavili kao cilj, ja sam to sinoć kazao, ono, da smo mi danas pred tim ciljem. Mi danas ako analiziramo javno mnijenje, a uistinu smo ga debelo izanalizirali, imamo negdje oko 120.000 glasova potpore Hrvata u Bosni i Hercegovini, i ne samo Hrvata, ali Hrvata u Bosni i Hercegovini. To znači da ćete imati vlast u svih 5 županija, a to odmah kaže automatizmom da bez vas nema vlasti na razini države. Evidentno ćete na razini države dobiti sve mandate Hrvata. Nažalost, kad bi svi Hrvati izašli na izbore i glasovali za Marija Vrankića i njegovu stranku, to bi bilo 5 ili 6 mandata, nema 7. E to je taj kapacitet hrvatskog naroda, glasačko tijelo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nažalost. Cijenjeni gledatelji, i dalje goste emisije Dobar lož za profesor dr. Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, koji evo, nizom svečanosti obilježava 20 godina svog postojanja. Pitanje za vas i dalje, mislite li da je HDZ BiH i dalje vodeća stranka u Hrvata Bosne i Hercegovine? SMS poruke roc da ili roc ne šaljite na broj koji vidite na vašim ekranima. Na koncu emisije najsretnijeg među vama čeka dar kompanije Pepsi, jedan lijepi paket Pepsija. I dalje je vruće, i dalje je vrelo, prekrasna nagrada za osvježenje. Vrijeme za prvi blok reklama. Kupujte dobro, kupujte provjereno. Garancija o podrijetlu i pređenim kilometrima. Garancija 6 mjeseci na motor i mjenjač. Svjetski priznati kvalitet. ISO 9001-2000. Autosalon Kramar. Ljubuški. Telefon 039-830-000. Mobitel 063-941-000 i 063-714-000. Autosalon Kramar. www.askramar.com. Postanite član asocijacije automoto klubova u Bosni i Hercegovini. Vaš pouzdani partner na prometnicama BiH. S nama vozač nikada nije sam i bez pomoći. Ne oklijevajte i odmah uzmite našu člansku iskaznicu i osigurajte si vrhunsku uslugu pomoći na cesti. Birajte između nekoliko paketa usluga, ovisno o vašim potrebama.
studente, umirovljenike i invalide očekuje popust na cijenu članarine od 20%. Više informacija o cijenama usluga i pogodnostima pronađite na našoj web stranici www.aamkbih.ba ili nazovite na broj telefona 036 331 992. Vaš pouzdani partner, Asocijacija automoto klubova u Bosni i Hercegovini. Tvrtka Autoherc uvela je recesijski popust cijena karata. Iskoristite ga na našoj svakodnevnoj liniji Mostar-Zagreb, polazak iz Mostara u 20, Širokog u 20:30, a Posušja u 21 sat. Svakodnevnoj liniji Čapljina-Zagreb s polaskom iz Čapljine u 19:30, preko Čitluka, Međugorja, Ljubuškog i Gruda. Liniji Čapljina-Mostar-Beč koja prometuje 3 puta tjedno, nedjeljom, utorkom i četvrtkom. Polazak iz Čapljine u 5:30, iz Mostara u 6:30, te na sezonskoj liniji Mostar-Split, polazak iz Mostara u 9 sati. Posjetite i našu Autoherc agenciju na adresi Splitska 22 u Mostaru. Agencija organizira odlazak na more srijedom, subotom i nedjeljom iz Mostara, Ljubuškog i Gruda za Bašku Vodu. Cijena povratne karte 10 konvertibilnih maraka. Progarden tetracipi insekticid za suzbijanje letećih, mižućih insekata. Pogodan je za korištenje u zatvorenim prostorijama kao što su skladišta i na otvorenom. Tetracip suzbija muhe, komarce, žohare, mrave i ostale insekte. Tetracip potražite u sjemenar na agrocentrima u Širokom Brijegu i Mostaru i u svim bolje opremljenim trgovinama. Dakle, emisija ide dalje, dobar loš zao, u njemu profesor dr. Dragan Šović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, pitanje za vas i dalje. Mislite li da je HDZ BiH i dalje vodeća stranka u Hrvata Bosne i Hercegovine, 091410701, broj na koji šaljete SMS poruke, roc da ili roc ne, i čeka vas, mislim da će režija biti u stanju pokazati i nagradu, to je jedan, evo ga, jedan lijepi paket Pepsija za osvježenje. Je li vama, dr. Šoviću, ovako vrelije radi ovih stupnjeva naraslih na Celziju na onom termometru ili radi ove političke klime koja je stvarno kao rijetko kada već uzavrela, iako kampanja službeno nije počela? Eto, kampanja će početi tek od 3.9. Mi smo već odavno u kampanji, moramo biti realni, to je dio naše strategije. Već 2 ili 3 mjeseca na različite načine smo se obratili građanstvu, ukazujući na povijesnost vremena, kroz 20 oblica ili mnoge druge sadržaje. Međutim, objektivno, ja ne znam što sam stariji, temperatura vani je sve veće opterećenje. Sinoć smo imali fantastičan skup, oko 2000 ljudi iz sportskoj dvorani, ja mislim da je unutra bilo 40 stupnjeva. Tako da... Čujem da je Jadranka Kosor, predsjednica Vlade Republike Hrvatske, rekla da je jako topao doček na svaki način. Ja sam u svom govoru rekao da vjerujem da nigde nije toplije dočekana, ona je to shvatila naravno, pa je tako i komentirala. Jeste li zadovoljni dosadašnjim tijekom kampanje, iako ona nije službeno počela? Narod se pita je li ta kampanja uopće ikad i prestaje u Bosni i Hercegovini. To je suština. Jer biti mi, ako se koncentriramo na kampanju, svako 2 godine lokalni opći izbori i tad ti 20 dana se obratimo glasačkom tijelu, onda mi nismo ozbiljna stranka. Niti smo organizirani da se bavimo ozbiljno politikom. Znači, vi morate u kontinuitetu 12 mjeseci, 365 dana imati jednu političku aktivnost. To HDZ ima. I naravno, jednom trenutku to na poseban način treba naglasiti. Ja, kad bi mene gledalo osobno, pa i dobar dio mojih suradnika, ja